ne, zadovoljan sam. Kad su se dojmovi slegli i dalje sam ostao pri tome da sam stvarno zadovoljan svojim nastupom. Mislim da sam odlično odradio, da sam predstavio svoj klub, isto Hrvatsku, najbolje što sam mogao. Stvarno sam prezadovoljan, hrabro sam odradio, došao sam tamo kao 46. u svijetu, vratio sam se sa 27. mjestom. Malo je izmako da uđem u polufinale, ali evo, vratio sam se s još više motivacije da sljedeći put prođem u polufinale, ako ne i do finala. Sam je odlična publika i atmosfera, konkurencija će biti zanimljiva, tako da najavio sam sa sigurnošću taj napad ispod 1.46, ako ne i da budem drugi kad Hrvatskoj je najbrži na 800 metara. Kažem, evo, nismo dugo imali nekog 800 metraša, meni je drago što sam uspio doći na ovakav level, jer bilo je puno rada, ali evo, ovim putem bih se zahvalio svojem treneru Azusu Simčiću, svojem klubu, atletski klub Dinamo Zrinjevac, Mladenu Kršeku i cijeloj upravi. Zahvalio bih se Hrvatskom atletskom savezu i evo, od ove godine isto Hrvatskom olimpijskom odboru. Tako da uz njihovu pomoć i posloženu konstrukciju mislim da ćemo uspjeti još bolje to doraditi. Vidim sebe kao jednog atletičara koji može biti u europskom vrhu, a na svjetskom uvijek da se pojavim i da pokažem i da našu zemlju pokažem u najboljem svijetu što možemo. Eksplozija rezultata, ja je ne bi tako nazvao, nego jednostavno smo dugo čekali i moralo se prije ili kasnije to posložiti. Došlo je to ove godine i mislim da će se taj progres, ako bude zdravlja i ovako teškog rada i fokusa na treningu, to i nastaviti. Nisam u potpunosti zadovoljan svojim performansom tamo. Došao sam jako spreman za osobni rekord i nažalost nisam to uspio ostvariti, ali to, kvalifikacije su takve. Jako stresne, samo tri hica, dugo se čeka na sljedeći pokušaj i treba skupiti tu iskustva. Tako da ja se nadam da ću pokazati koliko sam spreman na koji sam rekao bismo to javno. Spremali smo se jako dobro cijelu zimu, nažalost tik pred samo natjecanje, to je pred samo 12 sezone sam se povrijedila sam se dva puta. Prvi puta je bila ruptura zadnje lože i tetive, drugi puta je bila višestruka ruptura desnog skočnog zgloba. To se dogodilo samo 2,5 mjeseca pred svjetsko prvenstvo u Budimpešti. Ponosna sam na ovu sezonu jer sam se iz nemogućeg uspjela izvući. Vratila sam se, kako god to nije zvučalo bajno u tom datom trenutku, ja sam uspjela podići svoju formu. Nažalost, u Budimpešti je trebalo malo više, neću reći iskustva, nego malo više nacanja ove godine, jer sam 3 nacanja otišla na svjetsko alpsko prvenstvo i očekivati tamo veliki spektakl. To je malo, možda je nerealno, žao mi je jer u finalu sam vrijedila za puno više nego što sam pokazala, ali kada su se dojmovi slegli, shvatila sam da nakon svega što sam prošla ove sezone, 6-6-57 i novi season best i opet je to debelo preko olimpijske norme koju svi ganjamo i također to je respektabilnih 6-6-57. Devojke su bacale stravično dobro što mi je izuzetno drago jer znam da će sljedeća godina biti još uzbudljive je još bolja i nadam se da ću ja se priključiti toj eliti. Mitinga, sva tri mitinga su bila mitinzi Dijamantne lige, morali smo preskočiti onoga u Firenci, a ovo što nas čeka posle svjetskog prvenstva i bili smo svjesni na to i spremni smo, to je Xiamen, to je grad koji je preko puta Hong Konga 17,5 sati avionom leta do tamo. Nakon toga se vraćamo u Zagrebu, čeka nas naš predivni Hanžek, naš Boris Hanžeković Memorial koji ja se nadam da će mi vratiti osmih i motivirati me za ono što slijedi, a to je finale Dijamantne lige koje ove godine prvi puta u povijesti Dijamantne lige održat će se u Eugene-u. Pošto je to zadnje nacije, nakon toga se ne brinem kako ću se i hoću li se osjećati poslije samog Eugene-a, ali doista je intrigno i doista je teško, ali nadam se da smo mi psihički i fizički spremni za to, tako da ćemo se ovdje sada dugo odmarati u avionu prije nego što postignemo neke rezultate. Krećemo 8.9. sa natjecanjem Zagreb City Challenge na glavnom zagrebačkom trgu. To će biti natjecanje u skoku dalje za muškarce i za žene. Malo rijetko viđeno je, što znači da će jednu seriju skakati muškarci, pa onda jednu seriju žene. Tu su naši najbolji skakači u dalje, Filip Ravnica i Marko Čeko. Njima dovodimo isto
dobru konkurenciju, to je Gale koji je ove godine bio brončani na svjetskom prvenstvu, inače bivši svjetski prvak. A ono što je zanimljivo je, vjerojatno ste vidjeli tu snimku, da je on skočio jedan skok debelo preko 8.90 sa prijestupom, tako da je on spreman i želi pokazati što može u Zagrebu. Nakon toga selimo se na Zagrebačke fontane 9.9. Memorijal Ivana Ivančića u spomenu našeg legendarnog trenera čija obveznica smrti bila jučer. Tamo uvijek dođe krem de la krem svjetskog bacanja kugle uz našeg Filipa. U narednim danima najavit ćemo ko dolazi od bacača, ali vjerujte da su to skoro svi medaljaši sa svjetskog prvenstva i svi ljudi koji mogu napast 23 metra. 10.9. je naravno Boris Anđelković memorial na stadionu Mladost. Tu su naši Sandra, Filip i Marino i mnogi drugi. Tu možemo najaviti da na 100 metara preporu za žene dolazi olimpijska pobjednica srebrna sa svjetskog prvenstva Jasmin Kamačo-Kvin. Tradicionalno će biti dobra utrka na 110 prepone, memorijalna utrka, gdje isto imamo dva medaljaša sa svjetskog prvenstva, olimpijskog pobjednika, to ćemo najaviti isto u danima da malo build-upamo pred meeting. Fiziologije, da i oni mogu sebe, da mogu napredovati, naučiti nešto novo. Konferencija će se sastojati od dva panela. Jedan je prednost organizacije velikih sportskih događanja. Drugi je panel World Ranking sustav, to nešto o tome govorio i Marino i Martin i Sandra. To je sustav koji omogućuje našim sportašima odlazak na velika svjetska prvenstva, odnosno olimpijske igre, pa je red i da objasnimo nešto više o tome.